Nakon 5 godina uglavnom negodovanja iz prikrajka, sindikalisti su uspjeli pomiriti međusobne nesuglasice i okupiti svoje članstvo. U potrazi za radničkim dostojanstvom skupilo se više od 40.000 ogorčenih radnika. Nezadovoljno mnoštvo izviždalo je vladu, koja pak odbacuje odgovornost za loš radnički standard. Milan Koštr. Autobusi s prosvjednicima iz svih dijelova Hrvatske stizali su na Zagrebački trg Franje Tuđmana. Nezadovoljne radnike ništa nije moglo zaustaviti, pa ni kiša koja je padala cijelo jutro. Ma nije problem, doći mi opet samo budemo imali zašto. Ova globalizacija nas uništava i mi to moramo zaustaviti. Želimo raditi i živjeti od svog rada. Deseci tisuća radnika uz bubnjeve, povike i zviždaljke krenuli su prema trgu Bana Jelačića. Promet je u centru stao. Velik broj policajaca nadgledao je prosvjed, ali sve je proteklo bez incidenata. Da ne budem sezonac 13 godina. Veće je plaće na prvom mjestu. Cijene rastu, inflacija ide, a plaće stoje na nuli. To je bio i glavni zahtjev 5 sindikalnih središnjica, da rast cijena prati i rast plaća. Poslodavcima poručujemo, nećemo Hrvatsku jeftine radne snage. Mnogobrojnim transparentima radnici su pokazali što misle o svom položaju, a poduprli su ih i sindikalci iz Austrije, Poljske, Mađarske, Italije, Slovenije, Crne Gore te Bosne i Hercegovine. Ovaj trg od danas može mijenjati ime, da novo ime ovoga trga može biti Trg hrvatskih nezadovoljnika. Umirovljenici i nezaposleni su pak istaknuti kao poseban problem. Sindikalci ne zaboravljaju da su stotine tisuća radnika dobile otkaz u pretvorbi 90-ih, a oni koji su ih opljačkali nisu za to odgovarali. Zločinci nisu u zatvorima, nego su mnogi od njih viđeniji članovi ovog društva. I dok je predsjednik SDP-a Zoran Milanović pio piće s prosvjednicima, predsjednik vlade i HDZ-a Ivo Sanader baš je danas skoknuo do Kutine. Ondje je potpisao prodaju 12,5% dionica tvrtke radnicima pod povoljnim uvjetima. Želim reći da je prosvjed koji se dogodio na Jelačićevu placu danas legitimno sredstvo sindikalne borbe za veća prava radnika. Iako nije bio na skupu, ogorčeni radnici imali su poruku za Sanadera. Gospodo na vlasti, zaokrenite pravac u pravcu promjena, jer danas tražimo promjene. A kad dođemo sljedeći puta, tražit ćemo promjenu vlasti. Prosvjednici su se mirno razišli uz nadu da je njihove poruke vlast ozbiljno shvatila.